dosta se lome polemike oko porezne reforme, oporba ima nekakve brojne kritike, kako je vaše mišljenje? Pa ajde sačekajmo do idućeg tjedna, vlada će tada predstaviti paket zakona i zakonska rješenja koja će ići u smjeru rasterećenja plaća i glavni cilj, kao što je više puta ponovljeno, jest da neto plaće naših građana budu više. Znači, to je osnovna zamisao, vidjet ćemo točno na koji način vlada planira to učiniti. Ono što je važno naglasiti, o čemu se čini mi se najviše vode polemike, jest prirez, kako će funkcionirati jedinice lokalne samouprave bez prireza. Već i sada imamo značajan broj njih koji nemaju prirez i dobro funkcioniraju, a koliko sam shvatio iz dosadašnje rasprave, jedinice lokalne samouprave moći će kompenzirati prihode koje su imali od prireza nekim drugim mjerama koje će vlada predstaviti. Hvala. Hvala.